Višesedmično neodržavanje sjednice predsjedništva Bosne i Hercegovine, ali i sabotiranje sjednica Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, pospješuje krizu vlasti u našoj zemlji. Nezadovoljavajuće stanje komentirao je predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine. Što se predsjedništva tiče, ja nisam blokirao rad predsjedništva. Na svakoj sjednici sam bio, čak sam ostao zadnji na sjednici zadnjoj predsjedništva, tako da to pitanje ne treba ići meni, to pitanje treba... Pa pitanje ipak treba usmjeriti ka, prije svega kad je predsjedništvo pitanje gospodinu Izetbegoviću. Što se tiče parlamenta, moje mišljenje je da parlament treba da radi, tu nikad nisam imao nikakvu dilemu. Ne mislim ni da predsjedništvo ne treba da radi, naprotiv mislim da treba da radi, ja sam se uvijek trudio da radi, ali ne želim da prihvatam odgovornost za stvar koju ja nisam proizveo. To morate dakle pitati druge i ja očekujem, ja sam to više puta rekao, da oni koji su napustili sjednicu predsjedništva i nisu glasali, kažu šta je način da se vratimo u normalu. Ja očekujem inicijativu od onih koji su predsjedništvo dobili, to prije svega mislim na kolegu Izetbegovića. On mora da kaže svoj prijedlog. Ivanić tvrdi da se na sve moguće načine trudi pridonijeti funkcionisanju institucija Bosne i Hercegovine, koji se često koči radom pojedinih političkih lidera naše zemlje. Neki korak da to ide u normalu mora doći od onih koji su proizveli problem. A nijedan jedini problem nije proizveden iz Republike Srpske ili od partija koji čine većinu u parlamentu BiH koji dolazi iz Republike Srpske. Dakle, inicijativa mora doći prije svega od kolega iz SDA i kad je predsjedništvo u pitanju prije svega od gospodina Izetbegovića. Istovremeno od suprotne strane stiže odgovor na spomenute optužbe. Dejtonski mirovni sporazum zahtijeva od svih nas da damo aktivno učešće i aktivan doprinos u funkcioniranju institucija Bosne i Hercegovine. Nije moguće uslovljavati funkcioniranje institucija Bosne i Hercegovine. O tome treba da vode računa oni koji se ponašaju na takav, ja bih rekao, antidejtonski način. Zloupotrebljavanje slučaja revizije ne smije biti predmetom ucjene rada institucija Bosne i Hercegovine, a čime se prema Džaferovićevim riječima služe pojedini delegati Doma naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine.